projektima upoznao, a važna su. I tiču se prije svega mojih užih ovlasti, a to je nacionalna sigurnost, sigurnost države, oružane snage. A ovo mogu napraviti ovako, kako da kažem, kao gestu. Moj dolazak ovdje je gesta, svjestan da su ljudi na rubu živaca, neki ljudi su na rubu živaca, i da kad vide državnu vlast u širem smislu riječi, dakle u koju spadam i ja, da im naprosto ventili popucaju, ne? Tako da su ljudi još bili vrlo, kako da kažem, ugodni. Ne bi očekivao da su me isfučkali. Ne bi se iznenadio da su me isfučkali, mada za ovo nisam odgovoran. Tako da nisam ovdje htio dolaziti, niti sam davao bombastične izjave zadnjih dana, niti ovdje, tu sam bio u društvu HDZ-ovih ljudi iz Petrinje. Okej, dakle, ali kažem, ništa bez prvog čovjeka koji je centralizirao sve u svojim rukama, ako mu to njegova ekipa tolerira i dok mu tolerira, okej, ali onda od tebe očekujem rezultate. A ne od Bačića, pa sutra od nekog trećeg Bačića ili nekog, to je nebitno. Da ste me to pitali prije 2 godine, mogli bismo o tome razgovarati. Inače, ovdje je defilirao i ministar Medved. Nestao je, gdje on sad? Šta je uopće radio ovdje? Ako si htio vojni postroj, onda si trebao osnovati ovdje vojni postroj. Dakle, Gleichschaltung, u kojem ti je Medved ili netko drugi, mehanizam, dakle, je nekakav kotač koji pokreće sve to skupa i koji referira tebi, ali ministar Medved, ne kažem da on ne bi napravio neki posao, je nestao. Niste me za njega pitali. I nemojte, dakle, on nije bitan. Bitan je onaj koga je ovdje postavio.